polemiku oko teme sigurnosti političara. Predsjednik vlade upozorava kako je ovih dana, imali smo dakle neki dan i dube tjedne na Markovom trgu, kako je ponovo ugrožena na poseban način i sa puno prijetnji sigurnosti njega osobne vlade. S druge strane, predsjednik Milanović upozorava da se o takvim stvarima ne priča. Osjećate li vi na neki način tu ugroženost političara i smatrate li da su to teme kojima se treba javno razgovarati? Ajmo nekoliko stvari tu razlučiti. Prvo i osnovno, osuda svakoj prijetnji kojem god političaru, ali ne samo političaru, kojem god građaninu ove zemlje je upućena. Kojem god. Bio to liječnik, bio to sudac, policajac, vatrogasac ili političar. Niko nije zaslužio da mu se prijeti, pogotovo ne životom, zdravljem ili bilo čime drugime. To je apsolutno nedopustivo. I svaka osoba. Ali druga stvar je govoriti o načinu kako funkcionira zaštita. Jedna od maksima u Americi njihove tajne službe koja se brine o zaštiti najviših državnih dužnosnika je da se o sigurnosnim pitanjima ne priča. A znate koji je jedan od razloga zašto se ne priča o tome? Ne samo što se time povećava ugroza i onima koji bi trebali štititi te dužnosnike otežava posao, nego što time onome koje je prijetio daješ njegovih 15 minuta slave. I onda nekom drugom kretenu daješ poticaj da napravi istu takvu svinjariju. Dakle, to se ne radi. Ne radi se zbog, ako ništa drugo, higijene društva i da tim ljudima koji riskiraju svoj život štiteći te, barem malo olakšaš posao. Ajde, ne pričaj o tome. A ako neko o tome treba pričati, onda je to ravnateljstvo policije, onda je to ministar unutarnjih poslova. Ne predsjednik vlade. I ne može se izbjeći paralela sa Vučićem i njegovim načinom ponašanja. Ko da je otišao tamo po upute?